Imali smo nekoliko tema, naravno one koje su najaktualnije, to je ono što je obilježilo i prošli tjedan, naravno zakon o izbornim jedinicama, izmjene zakona o izbornim jedinicama i nova porezna reforma. I naravno imali smo i čitav niz određenih stranačkih stvari. Jedno od najvažnijih je da nam ide u susret i 34. obljetnica osnivanja Hrvatske demokratske zajednice 17. lipnja, koja će se obilježiti najvjerojatnije u četvrtak 15. gdje će se prethodno održati i nacionalni kustos stranke. Tako da smo evo imali nekoliko i stranačkih tema. Kao što znate, danas je održana posebna sjednica Vlade na kojoj su tema bila europska financijska sredstva vezana za Fond solidarnosti, pa je potpredsjednik Bačić, potpredsjednik Vlade i stranke, dao određeno izvješće. Tu stojimo jako dobro i naravno da privodi se kraju ne obnova, nego trošenje ovih sredstava kad govorimo o Fondu solidarnosti. U odnosu na jutrošnje evo, podatke koje ste imali na sjednici Vlade kad govorimo o ukupnim sredstvima, ona su već sad nešto i povećana, tako da imamo, kad govorimo o petrinjskom potresu, već 120% utrošenih sredstava, a kad govorimo o zagrebačkom, to je na 94%, znači u petrinjskom potresu smo prebacili, a kad govorimo o zagrebačkom potresu, i ta će sredstva biti potrošena vjerojatno prije roka, to je kraj lipnja. Nakon toga nam slijedi i nacionalni program oporavka i otpornosti, tih 1.200.000.000 eura koje ćemo nastaviti trošiti kad govorimo o obnovi. I kad govorimo o obnovi ne samo javne infrastrukture i privatne također, tako da je tu nam je kolega Bačić dao određene informacije, sve skupa je to ide sada jako dobro i predsjedništvo stranke je izrazilo zadovoljstvo sa tim procesom. Evo, to je ukratko.